Poštovani sugrađani, poštovani gradonačelniče, drago mi je da ste se okupili na ovu moju večer u hotelu Lav, da se na neki način u druženju približimo, saznamo neke druge stvari, novosti, umjetnosti, a da bi to imalo nekog šireg značenja, pozivam gospodina Vojkovića, muzejskog savjetnika Gradskog muzeja Vukovar, da započne ovo naše druženje u hotelu. Evo, dozvolite mi sa nekoliko riječi da otvorimo ovu izložbu. Ovo je, evo, Hotel Lav napravio jedan iskorak da ima dinamičan razvoj ovakvih izložbi. Ovdje na ulazu samom dvorac, odnosno u Hotel Lav sa desne strane kod ulaza vidjet ćete crtež Miroslava Vasića Hotela Lav kakav je bio prije 100 godina, recimo, znači, a mi pamtimo onaj Hotel Lav iz vremena, ajmo reći, 30-40 godina kad smo bili mlađi, kada su ovdje bili u ovom prostoru velike dvorane za ples, kada smo imali 17-18 godina, kada smo također to koristili. Danas je ovdje sasvim jedna druga situacija i evo, drago nam je da se ovakvi sadržaji i ovdje odvijaju. Ja sam naveo moj tekst koji nije jedan od tekstova, iako je bilo nekoliko do sada pisanja o Miroslavu Vasiću i u smislu i likovnoga i drugih sadržaja, ali evo ovo je jedan interesantan koji zapravo mislim da je posvećen akvarelnom svijetu Miroslava Vasića. Njegov zapravo slikarski opus ide divergentno u više pravaca, znači od ovog ulja grada, krovova, ulica, do mrtvih priroda, pejsaža i tako dalje, gdje on otvara, znači, više načina i više puteva. Ali jedan jedini koji ga zaokružuje zapravo to je akvarelni svijet. To je zapravo taj način gdje on, ja kažem, najbolji u dodiru sa prirodom, ali on to vidi, donese kući i onda odsanja i slika u jedan način, rekao bih, malo romantičnoga, sa ljubavlju jednom prema starim mostovima, prema Vuki, prema nekim detaljima gdje jedna njegova ruka jednostavno pleše po tom papiru ili sa akvarelom gdje je potrebno zaista posebna osjetljivost, a on to ima. Evo, ja ću reći nekoliko riječi, odnosno predstaviti zbirku pjesama gospodina Miroslava Vasića. To je ova zbirka pjesama Vrtlog sjećanja. Riječ je o 30-ak kratkih pjesama u kojima gospodin Vasić na prvo mjesto, ja bih se usudila reći na pjedestal, stavlja one najveće životne vrijednosti. To su ponajprije ljubav prema svome gradu, prema supruzi, prema prijateljima, dakle veličanje svih onih životnih vrijednosti koje su činile, a vjerujem i dan danas čine njegov život bogatijim i ljepšim. Otvorite ove korice, ove nevelike zbirke pjesama i u njoj ćete svakako pronaći sve ovo iščitano, jer to su najčešći motivi u pjesmama gospodina Miroslava Vasića. I evo, sad ćemo imati priliku čuti pjesme, tako da vjerujem da ćete moći uvjeriti se evo u zvučnost i jednostavnost stila ovih pjesama gospodina Miroslava Vasića. Budući da je zbirka pjesama naslovljena Vrtlog sjećanja, ja bih ovo iščitavanje upravo krenula sa pjesmom sjećanja. Svitanje kao dodir krila lebde. Budi u nama davna sjećanja, prve ljubavi, školskih dana, skrivenih školskim hodnikom. Pretvaraju se u album života sa sličicama sjećanja. Vukovar. Vukovar stari. Vukovar novi. Vukovarci stari. Vukovarci mladi. Vukovarci neki novi. Vukovarci povratnici.
utočište našli u Vukovaru starom, Vukovaru novom. Utočište neki našli na groblju starom, groblju novom. I opet, Vukovar stari, Vukovar novi. Znaš li, kad obuzmete sivile jave i oblaci tamni, pohitaj prema kruni svjetla suncu. Do dagna svojim sjajem dolazit ću tamo. Tad ćeš znati da prijatelje imaš. Nakon stručne procjene i ocjene, moji prethodni promotori koje su izrekli, ja nemam ništa više reći. Nadam se da ste me kroz sve izrečeno, a sada i viđeno na izložbi, vrednovati na jedan drugi način, ocijeniti moje stvarove. Hvala svima što ste nazočni danas u ovoj izložbi. Gradonačelnik Željko Sabo. Dragi prijatelji, ono što nisam bio u mogućnosti reći kad je bila promocija dijela našeg Braneta Crvenjaka, reći ću sada za vas dvojicu. Ali što bi vi i što bi mi bez vas dvojice? Što bi Vukovar bez Braneta i bez vas, ali što bi vi bez Vukovara i bez nas? Bez obzira na sve naše mane ili vrline, vi nam pokazujete svoje vrline i mi se tome divimo, a ja, profesore, nisam imao tu priliku i Branetu nisam imao priliku da upoznam mane kao vaš učenik, ali se uvijek divim vašim djelom. Čestitam. Hvala lijepo.